One ne dolaze kao dodatna oprema, no dalje potica okreću glavu za metalnim ljubimcima poznata je stvar, osobito kad se za volanom nalazi ljepotan poput Filipa Jurčića. No popularni glumac u ovom se slučaju zaljubio isključivo u svoj novi Opel. Nakon 7 godina vjernosti jednu je Astru zamijenila druga. Nije neki veliki potrošač, dizeli troše 5-6 litara, znači zbilja onako umjereno. A ja bih rekao točno onako adekvatno, koliko si novaca uložio, toliko te taj auto vrati natrag. Tako da je za mene zapravo idealno. Ovo je bio samo jedan logičan slijed koji bi ovjekovječili, znači spojem talenta koji ima gospodin Filip i kvalitete i izdržljivosti jedne Opelaste. Odlična suradnja Filipa i Autovila ulazi u novi ciklus, a šanse da zamijene njegovu novu Astru su astronomski male, sve dok svjetlo dana ne ugleda novi i mlađi model.